U Spa galeriji Instituta dr. Simo Milošević otvorena je druga samostalna izložba slika Batrića Bata Kontića. Različiti su motivi na slikama, ali svaka, kako navodi Kontić, budi jednako jake emocije, a kako ističe, emocija je najvažnija jer je pokretač kreativnog procesa. I to je rezultat ove 33, ima bih ja još kući, ali sam odlučio da budu ovog puta 33, naravno sve je realnost, ulje, uglavnom ulje i platno, ima pomalo malo kombinovano nešto sa akrilnim bojama, ali uglavnom je ulje i platno i pejzaži su. Ima u stvari sad i nešto mrtve prirode, dobijam dobre kritike što se tiče mrtve prirode i nezaobilazni su ti biblijski detalji zato što tu nalazim dosta često inspiraciju. Svečano otvaranje izložbe u Spa galeriji okupilo je mnogobrojne Kontićeve prijatelje, ali i ljubitelje likovne umjetnosti i entuzijaste, a autor nije skrivao emocije. Puno mi je srce zbilja što je ovoliko ljudi tu večeras sa nama i naravno nadam se da će mi ovo biti podstrek za još više rada u budućnosti ako Bog da zdravlja. I ono što kažu Bože zdravlja pa će biti i svega. A inače, čini mi se da mi ne može proći dan da ne povučem bar jedan potez sa četkicom. Izložbu je otvorio profesor dr. Nikša Grgurević, koji je kao autorov dugogodišnji prijatelj kazao da je Kontićev stvaralački put prošao kroz različite izraze, ali ljubav prema umjetnosti uvijek nalazila način da ispliva na površinu. Bata poznajem još iz studentskih dana dok sam ja tada kao mladić tek započinjao svoje studije. On je već kao diplomirani inženjer pomorstva vodio privatni biznis i gradio iskustva koja su ga kasnije između ostalog oblikovala i kao umjetnika. Njegov stvaralački put vodio ga je kroz različite izraze, ali ljubav prema umjetnosti uvijek je nalazila način da ispliva na površinu. Još u osnovnoj školi je njegov talenat bio prepoznat najprije nagradom u tadašnjoj socijalističkoj federativnoj Republici Jugoslaviji. Iako je muzika jedno vrijeme imala primat, 1999. godine se vratio platnu, četkici i bojama i od tada ne prestaje da stvara. Iako umjetnički put često povezujemo sa formalnim školovanjem, nije rijetkost da upravo oni koji nijesu akademski slikari pronađu najiskreniji način da svoju kreativnost iznesu na svjetlost. Ta autentična amaterska sloboda omogućava im da razviju sopstveni stil i stvaraju srcem, što se jasno vidi i osjeti u Batovim radovima. Priroda je, kako je zaključio Grgurević, Kontićev stalni izvor nadahnuća, a slikanje način da joj se približi i da je približi publici. Kao dugogodišnji muzičar koji nastupa sa klapom Stari kapetan i samostalno, pokazao je i dokazao sklonosti ka različitim vrstama umjetnosti i stvaralaštva i ugradio sebe u kulturni identitet Herceg Novog.